Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanalčić. Ja ću vam danas pokazati kako to ja pravim lisnato tijesto. Zato su nam potrebna samo 4 sastojka, a mislim da ih svi imamo kod kuće. To je 500 g brašna, bijelog običnog brašna tip 550, može i tip 405. 2 puta po 200 g butera, jedan ovako neizrezan i drugi ovako na kockice isječen. 12 g soli, to je otprilike ona jedna čajna kašikica. I 250 ml hladne vode. Prvo što ću raditi jest sjediniti brašno i ovaj buter koji sam izrezala na komadiće. Dodati 200 g maslaca. Ja ću sad ovo uključiti na srednju brzinu i tako umjestiti do 5 minuta, zatim na malo jaču i ostaviti isto tako još 5 minuta da se maslac i brašno dobro sjede. Dok se to mjesi, ja ću sastaviti sol i vodu, dobro ih izmiješati. Nakon 10 minuta brašno sa maslacem treba da je ovako. Sada ću u ovu dodati vodu u koju sam dodala sol. Sve ću odmah istresti. I mijestiti sve dok ne dobijem fino tijesto. Kad smo dobili ovakvu lijepu loptu, tijesto ovako zasjeći po sredini, malo napraviti kao plus i razvući sve 4 strane ovako, da nam tu i izađe na kraju kao neki plus. Ovaj buter koji smo popolovili uzduž staviti na sredinu tijesta. I sad sve 4 strane zapakovati ovako, fino, kao neki mini paketić. Ovako. Kad smo maslac fino zapakovali u jedan paketić, znači zatvorene su nam sve strane, uzeti oklagiju ponovo i tijesto ovako, da bi se taj maslac fino rasporedio. Slobodno pospite malo brašna ako vam se tijesto previše lijepi, kao što kod mene trenutno.
Sada ćemo još dodatno razviti tijesto. Kada smo dobili ovu veličinu tijesta, radimo prvi korak savijanja tijesta, to jest da bi dobili upravo lisnato tijesto. Potrebno nam je da tijesto ima slojeve i upravo pravimo prvi sloj. Prvi donji dio tijesta savijemo na sredinu, ovako. Drugi dio, odnosno gornji dio tijesta također. I onda ova dva dijela sastavimo. Ovako. Znači prvi korak je završen. Sada ću ovo tijesto staviti u providnu foliju i staviti u frižider na sat vremena. Nakon sat vremena, kod mene je prošlo sigurno i 2 sata, znači nije bitno je li sat, je li 2. Izvaditi tijesto iz frižidera. Ja ću sada pobrašniti površinu. Ne puno, kao prvi put. Samo malo čisto da se tijesto ne lijepi. Ovako. Znači, obavezno kada motate tijesto, motajte sa kontra strane nego prvi put. Ako smo, znači, motali tijesto prvi put sa ove strane, sada ćemo motati sa ove strane. Da bi se stvorili ti listovi po kojima tijesto je i dobilo ime. Proces premotavanja ćemo ponoviti 4 puta, ovo je već drugi put. Ja ću vam snimiti i naredna 2 puta, ali proces je uglavnom isti. Znači idemo na pola sa ove strane, na pola sa ove strane i onda to zastaviti. Ovako. To bi izgledalo ovako. Ponovo u ovu foliju i ponovo na sat vremena u frižider. Zadnji put ćemo, znači, poklopiti tijesto otprilike na sredinu sa donje i gornje strane, poklopiti tijesto sa ove strane, to otprilike izgleda ovako, ponovo zamotati u foliju i sada, znači, zadnji put smo ga razvaljali. Tijesto mora odstojati preko noći prije nego što ga upotrijebimo.